Vodovod Zapadne Slavonije provodi projekt izgradnje uređaja za pročišćavanje otpadnih voda aglomeracije Nova Gradiška. Radovi se izvode unutar projekta Razvoj vodno-komunalne infrastrukture Nova Gradiška, druga faza, vrijednog 143 milijuna kuna. Projekt je od iznimne važnosti za sam grad, ali i općine Rešetari i Cernik, jer rješava problematiku otpadnih voda, istaknuo je direktor Vodovoda Zapadne Slavonije. Ovaj uređaj smo počeli raditi u 4. mjesecu ove godine. Radovi teku izuzetno dobro, mi smo izuzetno zadovoljni sa izvođačima radova, apsolutno smo u svim rokovima. Vidite i sami i od našeg zadnjeg susreta, veliki pomak je na samom gradilištu, već i od dolaska na ovo gradilište vidite i uređenje, pripremu za uređenje ceste, pripremu za izgradnju mosta. Dakle, to su neki radovi koji pretpostavljaju normalno funkcioniranje ovoga uređaja. Pročišćivač otpadnih voda je kapaciteta 22.100 ekvivalent stanovnika i ovo je trenutno najveća investicija na ovome području. Evo, mi smo danas i pri potpisivanju ugovora za izgradnju kolektora koji će pročišćenu vodu odvesti ne sad ovdje u blizinu gdje je do sada bila ispuštana, nego još 4,7 km udaljenu poziciju ispod mjesta Visoka Greda i time će u stvari cijeli projekt biti u konačnici i realiziran. Građevinski i armirano-betonski radovi izgradnje pročišćivača otpadnih voda u završnoj su fazi, pojasnio je inženjer za građevinske radove. Prema našem terminskom planu, tehnološka cjelina, ovi dijelovi objekta koji su potrebni za pokusni rad, su planirani za završetak krajem 3. mjeseca. Trenutno je izvedeno skoro 95% armirano-betonskih radova, u tijeku su zidarski radovi, a iza nove godine nastavljamo sa završnim, odnosno unutarnjim radovima. Ovo je objekt koji se gradi od 4. mjeseca, tu je ugrađeno nešto više od 3.500 kubika betona, nešto više od 80.000 kubika kamenog nasipa, inox oprema koju ugrađuju strojari, koja isto prati građevinske dijelove. Sa moje desne strane se vidi biološki tretman na kom je već montirana oprema za pročišćavanje, a iza nove godine je planiran nastavak i na mehaničkom tretmanu. Veliki je ovo projekt na kojemu se radi već 10 godina, za koji je 70% sredstava povučeno iz fondova Europske unije, a 30% iz lokalnog financiranja, odnosno Republike Hrvatske i lokalne samouprave. To je za lokalnu samoupravu osobito važno, jer on kao takav, s obzirom da je jako dug rok u kome provodimo ovaj projekt, prvi ugovor su potpisani još u vrijeme dok je udio lokalne samouprave, znači mislim na grad Novu Gradišku, općinu Cernik i općinu Rešetari, je 5,6%. Dakle, to je veliki udio EU sredstava, veliki udio i Republike Hrvatske, znači što preko ministarstava, što Hrvatskih voda, i dakle izuzetno važno i izuzetno povoljno za lokalnu zajednicu. Realizacijom ovog projekta svi će stanovnici imati pristup zdravstveno ispravnoj vodi, a otpadna voda će biti zbrinuta u skladu s europskim standardima i direktivama. Kroz prvu fazu projekta izgrađena su 32 km kanalizacijske mreže, uključujući i više od 1800 priprema za ključne priključke na kanalizaciju u naseljima Giletinci, Prvča, Rešetari, Zapolje, Ađamovci, Gunjavci, Drežnik i Brđani. Na istome području izgrađeno je 8 retencijskih bazena i 12 crpnih stanica, a sve s ciljem poboljšanja sustava kanalizacije. Na cijeloj aglomeraciji izgrađeno je gotovo 3000 besplatnih priključaka na vodu.